U novembru studenom 2001. godine Generalna skupština UNESCO-a usvojila je Univerzalnu deklaraciju o kulturnoj različitosti, te proglasila 21. maj, svibanj, Svjetskim danom kulturne različitosti za dijalog i razvoj. Cilj je produbljivanje razumijevanja i promicanje svijesti o važnom odnosu kulture i razvoja. Kulturološka različitost treba biti pokretačka snaga razvoja, temeljenog na toleranciji, međusobnom poštivanju, razumijevanju i prihvaćanju. Kultura obuhvaća sveobuhvatni način života, opšti sistem vrijednosti, tradicije, umjetnosti, vjerovanja. Na ovaj dan daje se prilika za proširenje spoznaje o vrijednosti kulturnih različitosti i poticanje na život u duhu mira, dijaloga i otvorenosti. Kultura se pojavljuje u različitim oblicima u vremenu i prostoru. Ta je različitost utjelovljena u jedinstvenosti i mnogostrukosti identiteta, grupa i društava od kojih se sastoji ljudska vrsta. Kao izvor razmjene, inovativnosti i kreativnosti, kulturna različitost je potrebna svakoj ljudskoj vrsti, kao što je biorazličitost potrebna prirodi. U tom smislu, ona je zajednička baština čovječanstva i trebala bi biti priznata i prepoznata na dobrobit sadašnjih generacija i onih koji tek dolaze. Kulturna različitost predstavlja polaznu točku za suživot i uključenje svih ljudi, te je osnova za život u multikulturalnom svijetu. Važan je faktor za razvoj lokalnih zajednica. Njezino je poštivanje ujedno i poštivanje ljudskih prava. Kulturna baština je izvor naše kreativnosti. Kulturna raznolikost je zajednička baština čovječanstva. Svrha joj je produbljivanje razumijevanja i promicanje svijesti o važnom odnosu kulture i razvoja te važnosti dijaloga između kultura. Ona predstavlja polaznu točku za suživot i uključenje svih ljudi te je osnova za život u multikulturalnom svijetu. Važan je čimbenik razvoja, a njezino je poštivanje ujedno i poštivanje ljudskih prava. Identitet općine Gornji Vakuf Uskoplje čini kulturna i vjerska raznolikost, način života i običaji naroda koji žive na ovom prostoru. Taj potencijal nije dovoljno iskorišten, te upravo zbog toga moramo dati veći doprinos u promociji naše kulturne raznolikosti, zaštititi kulturno nasljeđe, te dati veću podršku predstavnicima kulturne i kreativne industrije na području naše općine. Kulturna raznolikost treba biti pokretačka snaga razvoja naše općine, temeljena na toleranciji, međusobnom poštivanju, razumijevanju i prihvaćanju. Ona predstavlja bogatstvo naše općine, moramo je smatrati izrazitom prednosti i vrijednosti, a nikako povodom za podjele. Suradnja, otvorenost, dijalog i spremnost za uvažavanje u našoj općini ne smiju imati alternativu. Te vrijednosti moraju biti prepoznate na dobrobit sadašnjih generacija i onih koji tek dolaze.
Ideje koje promičemo na ovaj dan su razumijevanje i prihvaćanje različitih kultura, tolerancija i poštivanje s ciljem da učinimo zajednički život boljim. Važno je riješiti se predrasuda i zaboraviti stereotipe kada se nađemo u društvu drugoga i drugačijega. Na svijetu ne postoje dvije iste osobe. Često to zaboravljamo i nismo svjesni značenja te rečenice. Svim žiteljima općine Gornji Vakuf Uskoplje, kao i svim građanima Bosne i Hercegovine, čestitam 21. svibanj, Svjetski dan kulturnih raznolikosti, dijaloga i razvoja s porukom da nastavimo baštiniti svoje vrijednosti, ali isto tako očuvamo naše kulturne različitosti kao daljnji poticaj za suživot u duhu mira, dijaloga, tolerancije i otvorenosti.